Postoji ritual koji mi k vami izvodimo na ovakav dan. O, stvarno? Baš lijepo. Ali ne znam bi li se svidio vama ljudima. Pitam se, darujete li vi uopće darove jedni drugima za rođendan? O, stvarno, Tiki, nabavila si mi poklon. Kvamijska specijalnost. O, to je sjajno. Što je to? Mirakulosni rođendan, Marinette. O ne, ne sviđa ti se, zar ne? Da, obožavam ga. Divan je, baš je... A što je to? Kvagatama, veliki simbol prijateljstva među nama Kvamijima. Uzmemo vlas našeg čuvara Mirakulusa i onda je spojimo sa svim vlasima bivših čuvara Mirakulusa. Onda kultiviramo čarobnu smolu nekoliko mjeseci i... Znam da mi ne želiš reći kako me ne bi povrijedila, ali očito je da ti se ne sviđa. Prosti, Tiki, stvarno mi se sviđa tvoj dar, samo što... Ayla me dosad već trebala nazvati. Trebali smo njezine mlađe sestre voditi kod zubara, da ne su 4 sata. Znači, vi ljudi tradicionalno slavite rođendan odlaskom kod zubara? Ma ne, naravno da ne, Tiki, to je tajna šifra. Zapravo mi prireću zabavu iznenađenja. Ali kako je to iznenađenje ako znaš za njega? Ma kad se radi o iznenađenjima, ako znaš za njih, glumiš da ne znaš. Kako ne bi pokvario veselje ljudima koji organiziraju. A što je sa zubarom? To je samo izgovor. Ayla će se pretvarati da me vodi k zubaru, a zapravo će me odvesti na moju zabavu iznenađenja. Ali što ako si u krivu? Nemoguće. Svi znaci su tu, Tiki. Julija se zbunila kad sam je uhvatila s pumpom za bicikl. Možda Julija ima bicikl? Ne, Tiki! Očigledno je planirala upotrijebiti pumpu za puhanje balona. Zabava iznenađenja uvijek ima balone. Osim toga, jučer sam uhvatila Nina kako sluša moju omiljenu pjesmu. Možda je to i njegova omiljena pjesma. Ne se ti šališ, on ju mrzi. Nema je razloga slušati osim ako ne radi playlistu za moju zabavu iznenađenja. Logično. Ok, ako mi ne vjeruješ, zašto je Ayla vodila tajni razgovor s Adrianom, ha? Da, Ayla, znam jako dobrog zubara. Evo ti njegovog broja. Što znači? Da će i on biti tamo! Ili to znači da Ayla vodi svoje sestre kod Adrianovog zubara. U redu, znaš što? Postoji nepogrešiv način da saznamo planira li netko zabavu. Promatra im lica. Mama, tata! Znate li nešto o Aylinom planiranju zabave iznenađenja? Zabava? Kakva zabava? Tko je ono... Ayla? Pretjeruješ. Radi se o njenoj najboljoj prijateljici. Ayla, naravno Ayla. Nisam je vidio godinama. Vidiš? Roditelji uvijek znaju kad se sprema zabava. A sada, s druge strane vrata, pogledaj tko je došao po mene taman u vrijeme zabave. To je... Baka! Mama? Gino? Marinetta! Jako si visoka za svoje godine. Jesi li primila moje pismo iz Patagonije? Da, i pisma iz Australije, Balije i Estonije. Je li te doista gonio medvjed? Je, ali na kraju smo postali dobri prijatelji. Mama, danas joj je rođendan, sjećaš se? Zašto misliš da sam ovdje? Sretan rođendan, moja vilo! Moji prijatelji Inuiti su je napravili posebno za tvoj 10. rođendan. Ima 14. O, kako vrijeme le?